Drugi festival igračaka ove godine još bolji, bogatiji za savršeno zabavan i ispunjen obiteljski vikend. Bogat izlagački dio, mala škola zaboravljenih igara, alka na tatinim leđima, 15-ak dječjih radionica, kazališne predstave za djecu, Koko kino maraton, izbor najbolje hrvatske igračke samo su dijelovi zabavnog programa drugog festivala igračaka koji se održao u Ivanić gradu. Slogan ovogodišnjeg festivala je igra nikada ne umara. Sve one koji su se uključili u organizaciju, sve udruge grada Ivanić grada i sve oni koji su se odazvali pozivima. Drago mi je da smo ove godine po drugi put organizirali ovakav festival, sada na drugoj lokaciji u, rekao bih, primjerenijem okruženju.